Ako u svojoj firmi imate službena vozila, posebno ako se među njima nalazi i ona gospodarska, velika je vjerojatnost da će biti od različitih proizvođača. I šta sad? Pritom mislimo na održavanje i upravljanje samom flotom. To može biti posao koji će vam uzeti puno vremena, znanja, a bome i financija. A za to postoji jedno rješenje po principu ključ u ruke, koje je vrlo elegantno, a uz to u konačnici i jeftinije. Takvo rješenje nudi vam flota usluga upravljanja i održavanja voznog parka. No što obuhvaća ta usluga? Usluga upravljanja i održavanjem obuhvaća mogućnost ugovaranja usluge servisiranja vozila, popravaka, zamjenske mobilnosti, nabave ili zamjene ljetnih i zimskih guma ili usluga asistencije. I to sve za ugovoreno razdoblje do 5 godina starosti vozila ili do 150.000 km. Kome je namijenjena usluga održavanja i upravljanja voznog parka? Flota upravljanja i održavanja vozila namijenjena je u prvom redu pravnim osobama. Dakle, kupcima novih automobila, ali i klijentima koji već posjeduju vozni park i žele optimizirati njegovo korištenje. Uslugu upravljanja i održavanja mogu ugovoriti i fizičke osobe. I sad vam to možda zvuči pomalo utopijski, jer kako nešto može biti jeftinije ako to neko drugi radi za vas i na tome realno zarađuje? I zašto bi se uopće odlučili na tako nešto? Zato je to i troškovno i organizacijski povoljnije. S jedne strane, ugovaranje fiksne cijene za ugovoreno razdoblje za budućih 5 godina ili do 150.000 km je snažan argument za ugovaranje ove usluge. Posebno u ovo vrijeme velikih promjena cijena koje se dešavaju i na tržištu rezervnih dijelova i na tržištu usluge rada. Ugovaranje usluge podrazumijeva i korištenje digitalnih alata, dakle i za naručivanje usluga koje su ugovorene i za nadzor voznog parka koje pridonose optimizaciji upravljanja flotom. Mogućnost ugovaranja usluge na bazi multibrand ponude, dakle za sve marke vozila i na taj način tvrtke mogu optimizirati vlastiti vozni park i plaćanje ugovorne usluge je beskamatno i na ugovorni razdoblje od 48 ili 60 mjeseci. Ova usluga, odnosno ono što plaćate, ovisi o vašim potrebama. Klijent ugovara uslugu sukladno svojim potrebama. Znači, paket nije formiran kao fiksni, nego klijent sukladno svojim potrebama i mogućnostima za različite kategorije vozila ugovara različiti paket usluga. A kako takva jedna usluga izgleda u stvarnom životu? Odnosno, što bi u floti posebno istaknuli od svojih usluga? U svakom slučaju to je usluga door-to-door, gdje naši djelatnici dolaze na lokaciju vaše tvrtke, odnosno tvrtke klijenta, preuzimaju vozila i vozila distribuiraju po servisnim centrima i nakon obavljenih usluga vraćaju klijentima na njihovu lokaciju ili već prema nekom drugom prethodno postignutom dogovoru. U svakom slučaju to je usluga asistencije, dakle ta podrška klijentima tokom cijele godine, 24 sata dnevno je vrlo važna, uz isporuku zamjenske mobilnosti koja svakom klijentu omogućuje nastavak putovanja.